Općina Križ posljednjih je tjedana obilježavala Dan općine. Središnji događaj ovogodišnjeg obilježavanja Dana općine bila je svečana sjednica općinskog vijeća. Na njoj se vodstvo općine osvrnulo na realizirane projekte u proteklom razdoblju, ali i na one koji se pripremaju za realizaciju. Na svečanoj sjednici uz Dan općine, zaslužnim pojedincima i udrugama, uručena su i javna priznanja općine. Općina Križ 14. rujna obilježava Dan općine. Ove godine bila je to 30. obljetnica od osnutka općine. Centralni događaj višetjednog obilježavanja tog važnog događaja bila je svečana sjednica općinskog vijeća. Bila je to prigoda da se čelništvo općine u nazočnosti brojnih gostiju pohvali ostvarenim projektima u proteklih godinu dana. Otprilike 1.500.000 eura za tri ceste na području općine Križ. Fond solidarnosti gdje smo uspjeli za 1.000.000 europskih sredstava, 1.000.000 eura riješiti klizišta na području općine Križ na točno tri lokacije. Nadalje, ulaganje u pješačke biciklističke staze, ulaganje i u nerazvrstane ceste u vlasništvu općine Križ, ulaganje u društvenu i sportsku infrastrukturu. Možemo reći da u ovih godinu dana na području naše općine, što direktno iz proračuna, što sa sufinanciranjem od ministarstva, županije i europskih sredstava, otprilike neki 2,5 do 3 milijuna eura. Općina Križ velike planove ima i za nadolazeće razdoblje. Imamo projekt koji treba dovršiti za 5G mrežu, projekat preko Lag Moslavine, također europska sredstva u sanaciji i dovršenju unutarnjeg uređenja doma u Obedišću. Čeka nas i javna nabava po pitanju projektiranja dogradnje novog dječjeg vrtića. Imamo potrebu za proširenje dodatnih kapaciteta. 4 skupine, otprilike 80 djece. Podaci koji govore o tome, statistika i svi ostali parametri, govore da ovaj kraj ima svoju budućnost i perspektivu. Općina Križ za svoje projekte nastoji osigurati i potporu iz europskih fondova, a partnera u realizaciji brojnih projekata nalazi i u Zagrebačkoj županiji. Kao izaslanik župana Zagrebačke županije, svečano je sjednici nazočio županijski pročelnik za gospodarstvo i fondove Europske unije Damir Fašajić. Čestitam načelniku na svim uspjesima, naravno, i želimo da ono sve što se zacrtao da se i isplanira i da se dogodi. Vjerujem s jednim pametnim vođenjem, sa jednim dobrim osmišljavanjem projekata da se općina dalje bude uspješno razvijala. Na svečanoj sjednici kao izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora prisutnima se obratio saborski zastupnik Dražen Bošnjaković, a kao izaslanica predsjednika Republike Hrvatske prisutna je pozdravila njegova savjetnica za ljudska prava i civilno društvo Melita Mulić. Svečana sjednica bila je i prigoda da se dodijele javna priznanja općine zaslužnim građanima, ustanovama i udrugama. Zahvalnice općinskog načelnika ove su godine primili učenik Luka Ozvačić za postignute rezultate na natjecanjima, Đuro Paher za humanitarni rad, vatrogasci Robert Pugar, Tomislav Lovreković, Dubravko Smiljanić, muška ekipa DVD-a Razljev te vatrogasna zajednica općine Križ. Najznačajnije javno priznanje općine Križ priznanje 14. rujan ove godine primio profesor Ivan Belavić za 4 desetljeća profesorske karijere, iznimna dostignuća i doprinos na području odgoja i obrazovanja, koji se zahvalio u ime svih nagrađenih. Jedino je ostalo da zahvalim svima koji su sudjelovali u ovom odabiru, što su prepoznali u nama velike zaljubljenike u našu općinu, lijepu, malu, ali lijepu, to su vidjeli da iza svega ovoga stoji veliki trud, rad, zalaganje. Program svečane sjednice upotpunio i nastup Kriškog Kuda Graničar, koji je općinu Križ nedavno predstavljao na Međunarodnom folklornom susretu u Ohridu.